Uskoro u Širokom Brijegu počinje jubilarni 10. malonogometni turnir Ulica protiv ulice. Najmasovniji malonogometni turnir u Hercegovini, a možda i šire. O samom turniru nešto više će nam reći Andro Hrkač, naš sugovornik, jedan od organizatora ovog turnira, koji je, čini mi se, sami početaka istoga i svemu tome. Pa evo, Andro, može najprije jedna ocjena do sad učinjenog u ovih proteklih, evo, skoro 10 godina i ono što očekujemo na ovogodišnjem turniru. Pa, kao što ste rekli, ovo je 10. turnir i svake godine imamo ista očekivanja, to je da se djeca dobro zabave, da se promovira sport, da su u zdravom društvu, da se sklone sa ulice. A sam turnir nastupa uvijek oko 300 ekipa, tako je se nešto iskoncentriralo. Prije smo imali više kad smo igrali u više gradova, što su Posušje, Grude, Mostar. Sada se sve ovdje organizira u Širokom Brijegu i mi organizatori smo se više isprofilirali, znamo šta više organizirati i zatvoreni hoću, što se kaže, ali uvijek ima nekih novosti što ubacujemo. Više uključujemo djecu u organizaciju i tako da ovaj turnir rada se da će biti još duža tradicija od ovih 10 godina. Uglavnom, djeca pristižu iz svih krajeva, što se kaže, ne samo iz Širokog Brijega, nego i okolnih mjesta, kod postavlja. Ovaj turnir je poznat i u drugim gradovima, tako da djeca samo čekaju datum kad se objavi na Facebooku ili čuju vijest da je turnir počima i oni se prijavljuju, dolaze i redovno iz Mostara, ekipe iz Posušja. Obično pobjednici su većinom iz drugih gradova, to dokazuje da nije samo Širokom Brijegu. Mi ćemo i ovim putem pozvati svu djecu, svu ekipe koje se eventualno nisu još prijavile na ovogodišnji turnir, a željele bi sudjelovati s obzirom da turnir kreće kroz 3 dana, traje od 12. do 15. lipnja. Tu na prostoru igrališta Dječjeg vrtića Čelica Maja, Široki Brijeg. Ono što je zanimljivo, turnir nema nekih novčanih nagrada, nema također uplata, onaj novčani karakter, besplatne su prijave. Pa to je onaj, turnir je zanimljiv i po tome i po još mnogim stvarima, nema nikakvih novčanih nagrada, ne želimo da djeca uopće imaju taj osjećaj da se igra za novac ili da se mora platiti da bi se igralo. Svi su dobro došli, ne moraju imati ni dresove, ni pene, znači dolaze ljudi ovdje u japankama pa izađu na teren, igraju, dođu u farmercama, dođu i oni koji su ozbiljnije to shvate. Znači otvoreno za sve, za dječake i za djevojčice. I što je najbitnije, koliko sam upratio, turnir uopće nije ispolitiziran, kao nažalost moram reći neki drugi turniri koji se održavaju na prostoru Širokobriješke općine, ajde gdje pojedini mediji nisu dobrodošli, gdje pojedini sponzori nisu dobrodošli. Kod vas je, čini mi se, vaša vrata su svima otvorena. Ma naravno, da su svima otvorena i volimo da se tu što više ljudi druži, što više djece, da se upoznaju djeca iz raznih krajeva. Znači, tu se upoznaju za čitav život, se znaju, znači. Da, rekao sam, nema tih novčanih nagrada, ali uvijek vi kao organizatori imate onu domišljati u svoju stranu, pa nađete neku pravu nagradu. Bila su tu i raznorazna putovanja na utakmice velikih europskih klubova i slično tome. Jesmo, kako smo bili i mi u organizaciji, svi sportski igrači, djelatnici smo i sada u sportu neki, profesionalnih klubova i nekim amaterskim, imamo dosta poznanstava i tako osiguramo djeci uvijek neko nagradno putovanje. Bilo je prilika kad su išli se i u Beč, i u Zagreb, Split. Ne znam, svake godine nešto. Ove godine ćemo pokušati u Zagreb na utakmicu, jednu evropsku utakmicu Dinama, da odvedemo pobjednike i najbolje pojedince sa turnira, one koje mi želimo nagraditi i zaslužiti. Dobro, evo, ne znam, koliko se sjećam, u prošlosti poznata je mnoga imena, danas su igrači Širokog Brijega i nekih drugih klubova, Željezničara, isto tako ovdje su sudjelovali na ovom turniru. Između ostalog i Ante Rebić, hrvatski reprezentativac, ako se dobro sjećam. I Ante Rebić je igrao, sa nama išao baš u Zagreb, jer putovao Ante Rebić i Mirko Marić i Ante Ćorić, što sad igra za Dinamo, i on je odigrao za ekipu Jare. Bilo je dosta imena, bolje bi znaju ovi iz organizacije drugi što su se sa njima kasnije sucrtali hrane. Ima igrača koji sad igraju u Italiji, koji su bili u Zrinskom, mogu se sad sjetiti, ali puno tih imena. Specifičnost turnira je inače da utakmice sude poznati, bivši igrači,
sjeću se prošle godine, tu sam zatekao i Marija Bazin i Stanka Bubala, istinske veličine širokobriješkog nogometa, hoće li oni ove godine tu biti prisutni? Hoće, ja se nadam, evo, mi ćemo pozvati opet sve njih, bili su ovdje i Banđa, igrač trenutni Širokog Brijega, i djela nam je svake godine Anđelko Marušić, isto jedna legenda Širokog Brijega. Ne samo nogometa, već mi gledamo i druge sportove, i rukometaše koji igraju u Širokom Brijegu i košarkaše. Da pozovemo tako da djeca vide u njima uzora sportskog, nije bitno koji sport, ima ovdje i djece koja ne treniraju nogomet i koja su više u košarci, više u tenisu i nekom drugom sportu. Mi pokušavamo dovesti njima njihove idole, njihove uzore, da budu njima sudstvu i samim time primjer na ovom turniru. Protekle godine se također pojavila uvijek pokoja djevojčica, je li njima još uvijek dozvoljen nastup tu s dječacima? Naravno, i djevojčice, i bilo je dosta kvalitetnih igračica nogometa. Evo sad, hvala Bogu, imamo i nogometni klub u Širokom Brijegu i nadam se da će tu biti puno više ekipa. Svake godine imamo barem 2-3 ekipe ženske, da su samo ženske ekipe. A naravno ima i onih miješanih ekipa, muško-ženskih, gdje po nekim ekipama ženske budu i one koje su glavni igrači. Ništa, mi vam u svakom slučaju želimo puno uspjeha, puno sreće na ovogodišnjem turniru. Evo za sam kraj, ne znam, ako smo nešto još propustili, vi slobodno možete nadovezati i eventualno neku poruku svim mališanima iz Širokog Brijega i drugih hercegovačkih općina poslati. Evo, ja bih poslao poruku da nastave da igraju nogomet, da se bave sportom. A što se tiče našeg turnira, možete se prijaviti na našoj Facebook stranici i na broj telefona isto istaknut na Facebook stranici. I želim, svi su dobro došli iz svih gradova i pozivam sve da dođu još jedan u vrtić u petak, Čelica Maja vrtić. A evo nas u društvu jedne prekrasne djevojke, koja je dokaz da će cure sudjelovati i ove godine na turniru Ulica protiv ulice, no najprije da nam se predstaviš. Ja sam Marija Prkač, živim u Širokom Brijegu, treniram nogom u povijestu u Širokom. Koliko već dugo, koliko imaš godina? Imam 12 godina, idem u 6. razred, osnovne škole. Nogom je trenirao 6 mjeseci, 7, ali odavno sam od malih nogu moj brat sam igrati, ali tek se ove godine osnovao klub, pa sam se i ja tu upisala. I kako ti ide? Super. Jel bolje igrati veliki ili mali nogomet? Pa meni malo veliki nogomet, više prostora, ali mali je isto zabavan. Znači i ove godine imaš svoju ekipu s kojom imam, igraš tu? Imam, dvije. Dvi, ništa, želimo ti puno sreće. Hvala.